cijeli rujan iskorišten je za berbu ličke delikatese. Vrijeme je poslužilo, no nije bilo tako ljeti, pa ga ima znakovitije manje nego lani, čak 30%, baš kao i u Europi. Cijena kile na kućnom pragu u Lici je 5 kuna, kažu nam u Lovincu, sasvim opravdano. Prinosi su tu, a i skuplja proizvodnja koja je uvjetovana prošlogodišnjem, lošom, tako kažem, proizvodnjom na nivou Europe, koja je bila uvjetovana poskupljenjem ulaznih troškova za proizvodnju prije svega sjemena, tako da je to opravdana cijena za lički krumpir. Ohrabrujuće da se ove godine posadilo na desetke hektara više krumpira nego lani. Osim najvećeg ličkog proizvođača lovinačkog Agrovelebita, pojavili su se i neki novi mladi poljoprivrednici. Ima čak ovoga i smjelih poduzetnika, mladih koji do sad uopće nisu bili u takvoj proizvodnji, ali lički im krumpir zvuči nešto dobro i vjeruju da mogu od toga ovoga napraviti posao, pa su mi se evo u zadnjih nekoliko dana par njih javilo koji su posadili, pa sad gledaju tržište, gledaju način kako da ga izvade i tako. Kažem, nešto se kreće u tom smislu prema naprijed. Prašnjavo je bilo proteklih dana po ličkim njivama, zbog vjetra i suhe zemlje, no to nimalo nije smetalo ličankama i ličanima u berbi. Je li naporno? A nije. Da se nekako. Ali dosta prašnjavo vidim. A malo je, a sve je to u opcu posla. Je dobar kupi? A čini se da je dobar, okej. Okay. No ovo je njiva koja je koristila sustav navodnjavanja iz obližnjeg izvora. Na njoj su i bolji prinosi i bolja kvaliteta. Zadovoljni smo ovim krumpirom ove godine, navodnjavanje. Dobro izgleda ono, dosta je bilo loše vrijeme, kako dobro izgleda? A dosta ga i pazimo što koje malo žitnjaka ima, ali je relativno dobar. Kakva je godina bila. Klimatske su promjene već drugu godinu smanjile prinose krumpira diljem Europe. Ukoliko Hrvatska misli donekle zadržati poljoprivredni sektor, morati će ozbiljno početi razmišljati o sustavima navodnjavanja. Barem vode, kažu za sada, imamo na pretek. Ozbiljne proizvodnje krumpira u Lici nema bez rješavanja navodnjavanja, a to je nešto što traži pristup ovoga, širi pristup, tako kažem, i uključenje ovoga lokalne zajednice i regionalne zajednice u rješavanje toga problema, jer to jednostavno pojedinačni poljoprivredni proizvođači nisu u stanju sami takve probleme rješavati. U nekim su prijašnjim vremenima u Lici politike zazivale izgradnju mreže sustava navodnjavanja. No kako je sektor poljoprivrede ovdje gotovo nestao, nestala je i priča o navodnjavanju. Da bi dobili nepovratna sredstva, 70% korisnika površine mora biti zainteresirano za to. Dalje što se tiče grada Gospića, na gradu Gospiću je da raspiše natječaj za dugoročni korištenje zemljišta, jer ono je uvjet da bi mogli ići sa projektom navodnjavanja i povući bespovratna EU sredstva. Nadamo se da će grad Gospić uskoro s tim ići. Proizvodnja krumpira izuzetno je zahtjev. Skupi repromaterijali, strojevi, skladišta, neizvjesna godina. Sve to udaljava ličane sa zemlje i sadnje krumpira, te se okreću stočarstvu koje kudi kamo jeftinije i sigurnije. Način poticaja poljoprivredne proizvodnje ljude okreće prema nekim proizvodnjama koje su lakše, da tako kažem, gdje ovoga se daje poticaj ne na proizvodnju, mislim jednostavno to je tako na nivou cijele Europske unije, nego se daje po površinama. Mnogi se okreću tu stočarstvu i tim pašnjacima. Novi zakon o dodjeli zemljišta koji traži potpisivanje ugovora sa stvarnim vlasnikom zemlje, kažu Lovinčani, stvari će u agraru dovesti opet na početak. Neriješeni imovinsko-pravni odnosi posebice u Lici onemogućiti će obradu do jučer obradivih površina. Da će jedan dio zemlje koje se koristi neće se moći ovoga na nju ostvarivati poticaj s jedne strane, a mislim to će i dodatno demotivirati i tako ovoga slabu poljoprivrednu proizvodnju na nivou Like. Znači, jedno sustavno rješavanje korištenja poljoprivrednog zemljišta, da nemamo paradoksalnu situaciju u Lici gdje je još uvijek velika većina poljoprivrednog zemljišta neobrađena. Onaj ko se ozbiljno želi baviti s tom zemljom teško može regulirati pravo korištenja te zemlje.
dok se dio ličkih krumpira sprema na putovanje u hrvatske trgovačke centre, a dio će na to pričekati neko vrijeme u ličkim skladištima, u Lovincu su održani tradicionalni dani ličkoga krumpira, gdje se na veliko trgovalo i slavilo gomoljastu deliciju. Kako je danas sve to go, tako i lički krumpir možete naručiti preko interneta, online, a dostavit će vam ga na kućnu adresu.